Zahtjevi u sportu su sve veći i veći, a igrači iz dana u dan podnose sve veće napore. I recimo da bi to bio neki normalan slijed napretka i što boljeg uspjeha, da se u sve to ne umješa biomehanika i sile koje tijelo sportaša nekada ne može savladati. Zato prije ili poslije trenažnih aktivnosti ključnu ulogu igra rehabilitacija. Nekada u svrhu prevencije od ozljeda, a u slučaju Josipa Pivarića oporavka nakon ozljede. Ja sam imao ozljedu pete metatarzalne kosti u stopalu i dok sam nosio čizmu, atrofirao mi je list i znači da bi počeo uopće trčati, trenirati, morao sam izjednačiti znači lijevu i desnu nogu, to jest lijevu i desnu potkoljenicu i zato sam došao ovdje. Nekakva razlika između 30 do 40% zdrave potkoljenice i ove sa strane gdje je bila ozljeda. Mi smo nakon 2,5 tjedna, 3 tjedna uspjeli vratiti tu snagu i Josip se mogao vratiti normalnim treninzima. Opće je poznato da su ozljede u sportu, bile one male ili veće, neizbježne i sastavni su dio svakog sportaša. Ono što rade u rehabilitaciji Nova je korak naprijed u sprječavanju i oporavku kroz vrhunsku tehnologiju i stručno osoblje. Evo baš ovaj stroj služi za pokazuje znači disbalans mišića, provjeravamo ovaj snagu mišića jedne natkoljenice pa druge ili trbuha leđa, odnos trbuh leđa i onda kad vidim odnose onda znam točnije što trebam raditi više ili manje. Zato jer izokinetički trening, naročito mišića trupa, jedan je od najvažnijih rehabilitacijskih procesa. Smanjena funkcija i stabilnost tog dijela znatno utječe na funkciju ekstremiteta. Pa to je vrlo bitno zato jer znači smanjuje se mogućnost ozljede. Znači što je veći disbalans mišića, to tijelo bolje funkcionira i manja je mogućnost ozljede. Pošto smo trenirali na izokinetičkoj spravi Izomed, pomogli smo vraćanju snage u potkoljenicu čak za negdje 3 puta. Dakle, oporavak, to jest njegov vraćanje na teren se ubrzalo i evo, možemo biti sigurni da bi to trajalo bar duplo dulje da Josip nije došao kod nas u rehabilitaciju. Definitivno, jer svi znamo znači, da profesionalni sport jednostavno je nemoguće proći bez ozljede. I prema tome mislim da jednostavno ovakvi centri su neophodni za nas.